Todor. Koliko imaš godina? 10. A kako se provodiš na Saboru? Je li ti ovo prvi put? Da, prvi mi je put i baš je dobro. Je li imaš neke nove drugare? Pa ne. Ne, a znači došla si sa svojom vjeronaukom, pretpostavljam? Pa došla sam sa karateom, a ne idem na vjeronauku. I kako ti se čini onda, da li bi upisao vjeronauku? Da. Ćao, kako se zoveš? Mijat. Koliko imaš godina? 11. Je li ovo tvoj prvi put na Saboru ili? Da, prvi put. I kako ti se čini? Odlično je. Svašta ima radionice, svačega. A koju si ti izabrao od radionica? Ja igram fudbal, sad ću brzo i nadam se pobjedi. Pa dobro, neka se srećamo onda. Pa reci nam kako se zoveš? Milica. Koliko imaš godina? 9. Jesi mi ti već dala intervju? Ćao, kako se zoveš? Jakov Tomić. Koliko imaš godina? 10. Da li je ovo tvoj prvi put na Saboru? Ne, no, 5. 5. put. I kako se provodiš? Koju si aktivnost odabrao? Futbal. Da li ti je interesantno koliko to traje? To traje možda nekih 2 sata. I ti ćeš cijelih 2 sata biti tu, jel tako? Ne, pošto moram ranije da idem kući. Jako, svi si nešto kreativno. Dobro, hvala. Ćao. Ovo ćemo, moramo montaži. Ćao, kako se zoveš? Kristina Timović. Koliko imaš godina? 12. Da li je ovo tvoj prvi put na Saboru? Pa nije. Koji je onda put? Pa možda 3., 4. I kako se provodiš na Saboru? Super, predivno. Da li je ove godine nešto drugačija atmosfera? Prošle godine smo bili u baru, jel tako? Da. Da li ovdje, da li više voliš ovdje na Cetinje ili? Pa možda malo više na Cetinje. Da, ovdje imate više prostora, jel tako, za igru? Da. Odlično, hvala ti puno. Ćao, kako se zoveš? Andrijevićević. Koliko imaš godina? 9. Koji ti je ovo put na Saboru? 6. I kako se provodiš, koju si aktivnost odabrao? Odabrao se futbal, meni je sjajno, mada nešto je drugačije, jer prošli put kad sam bio nije bilo futbala, a ovoga puta ima, pa mi je zanimljivije. Aha, a šta si igrao kada nije bilo futbala? Pa jurio sam se s drugarima i tu smo imali loptu, pa smo igrali odbojku ili tako to. I kako se provodiš na Saboru, je li ti interesantno? Mnogo interesantno. Mnogo bolje nego prošli put. Ali prošli put je bilo zabavno. Dobro, hvala ti puno. Ajde. Ćao, kako se zoveš? Ja sam Ana. Vidjela sam da si vodila program, kako je bilo? Pa bilo je lijepo, uz Božju blagodat stvarno je sve ispalo kako treba i uz pomoć oca Pavla i Tijane Lekić, vjeroučiteljice, uz malo treme, ali nema veze, na kraju je sve bilo fino, dobili smo pohvale ja i kolega i tako. Jesi li odabrala još neku aktivnost, kako provodiš ostatak vremena? Pa u organizacionom sam odboru, tako da podgoričke vjeronauke, tako da sad čekamo ručak da to podijelimo djeci, da ujedno ih i čuvamo i pazimo, da su svi na broju, da su svi na okupu i da se lijepo druže. Odlično, hvala ti puno. Hvala tebi. Ćao, kako se zoveš? Katarina Babović. Koliko imaš godina? 11. Koju si igru izabrala, koje radionice je u pitanju? Igre bez granica. I kako se provodiš, je li ti lijepo na Saboru? Jeste. Da li ćeš sljedeće godine doći ponovo? Hoću i nadam se da ću dovesti malog brata. Ja, hvala puno, prijatno. Ćao, kako se zoveš? Marija. Koliko imaš godina? 12. Koji ti je ovo put na Saboru? Prvi. Prvi put si na Saboru i kako ti sve izgleda? Pa savršeno, dopada mi se sve. Da li ćeš opet doći na Sabor sljedećih godina? Hoću. Hvala ti puno. A koju si igru odabrala? Igre bez granica. I ostatak vremena kako provodiš? Pa s prijateljima tu da tražim druge prijatelje. Hvala ti puno. Ćao, kako se zoveš? Stefan. Koliko imaš godina? 12. Kako se provodiš na Saboru? Je li ti ovo prvi put? Nije nego nekoliko puta sam već dolazio, ali je stvarno prelijepo. I koji si sport odabrao? Futbal. Je li tako svake godine ili mijenjaš? Pa da. Najčešće fudbal? Da. Dobro, hvala. Ćao. Ćao, kako se zoveš? Simeon. A ti? Aleksa. Kako se provodite na Saboru? Odlično. Je li vam ovo prvi put na Saboru? Jeste. Prvi put si na Saboru? Ne. Nego? Ovo mi je neki 5. put, 6. I koji sport birate? Ja sam izabrao fudbal. A ti? Isto futbal. I kako se provodite? Znači svake godine birate fudbal ili? Pa svake godine. Dobro, hvala. Ćao, kako se zoveš? Luka.
ovdje pretpostavljam da ti nije prvi put na ovom saboru. Koja je tvoja funkcija? Pa ja sam došao sa vjeronaukom s Puške parohije, ovdje smo da se zajedno radujemo sa ostalim vjeronaukama i naravno da učestvujemo. Svakako ovo je jedan od najljepših sabora ovih godina na kojima sam bio i tako blagoslov njegovog visokopreosveštenstva mitropolita Crnogorskog Primorskog Joanikija. Danas smo ovdje da svi se zajedno radujemo i da učestvujemo u svim dešavanjima koje su određene. A ranijih godina koje si aktivnosti najčešće birao? Pa fudbal uglavnom. Ćao, kako se zoveš? Jana, Koliko imaš godina? 8,5. I da li ti je ovo prvi put na saboru? Jest. Prvi put si na saboru i kako ti se čini? Super. Koju aktivnost biraš? Pa uvijek biram odbojku i košarku, to su moje omiljene. I je li si ovdje upoznala neke nove drugare? Pa ne baš puno, ali ja sam. Ali jesi. Dobro, hvala. A kako se ti zoveš? Milica, Koliko imaš godina? 9. 9. I je li ti ovo prvi put na saboru ili si ranije dolazila? Pa bila sam 2 puta. 2 puta. I kako ti se čini ove godine? Je li ima dosta djece? Ima. Ima. I kako se družiš? Ti imaš i nekih novih drugara? Nemam. Nemaš, a družiš sa svojom vjeronaukom, je li tako? A iz koje vjeronauke dolaziš? Iz Sutomara. A iz Sutomora. A ti koliko imaš godina? 10. A kako se zoveš? Sofija Pejević. I koji ti je ovo put na saboru? Prvi. Prvi put. I kako ti se čini? Pa lijepo. Koju si odabrala aktivnost? Karate i crtanje. I kako se provodiš? Kako ti se čini? Koja ti je bolja, karate ili crtanje? Karate. Kao dan i dok zora sunce budi, čežnjak ono šparaguni. Usanjo je u konjskom kmio, kora on bijeli sleti. Poljubio i ruke bijele i u krvavoj odleti. Moma, moma, budna sniva moj, Dragane, gdje si sad? Vrati mi se živi s boja, da ti rane cijelivam. Moma, moma, budna sniva moj, Dragane, gdje si sad? Vrati mi se živi s boja, da ti rane cijelivam. Uzimaš? Petla se, dragi javi, mila moja, žal ne žali. Izboja ću tebi doći, po nebesi svojoj poći. Da ne vezak suzom miješ, da ne misliš i ne spiješ. Da se moliš svetom Savi, da nas spase i izbavi. Moma, moma, budna sniva moj, Dragane, gdje si sad? Vrati mi se živi s boja, da ti rane cijelivam. Moma, moma, budna sniva moj, Dragane, gdje si sad? Vrati mi se živi s boja, da ti rane cijelivam.